Dobar dan svima, ne inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam donosim Opel Crossland u Innovation paketu opreme. Vozilo je vrlo dobro opremljeno, a možemo istaknuti prednja LED svjetla sa automatskim dugim svjetlom, prednje istražnje parking senzore, prednja svjetla za maglu, aluminijski set felgi, trenutačno na ljetnim gumama, starije proizvodnje, tako da su za zamjenu. Zatim imamo nadzor mrtvog kuta u retrovizorima vanjskim, te automatsko zatamnjivanje unutarnjeg, stražnja LED svjetla naravno, te stražnje parking senzore kao i kameru za vožnju unazad. Vozilo je u poprilično dobrom stanju kao što i nalaže njegova kilometraža, a možemo istaknuti samo par manjih oštećenja. Vrlo malo oštećenje ovdje uz poklopac prtljažnika, te imamo još jedno samo bitnije na prednjem vjetrobranskom staklu. Teško primjetno i isto malo. Interijer praktički netaknut, ne primjećujemo nikakve probleme. Sve u urednom stanju naravno. A isto imamo puno opreme za istaknuti. Od sjedala podesivih po visini, električno, te imamo kožni multifunkcionalni upravljač, također i grijani sa tempomatom. Automatska svjetla, elektronski podizači stakala, te podesivi i grijani retrovizori. Možemo odmah i upaliti vozilo. Vrlo uredno radi, vrlo uredno pali, nismo primijetili nikakve probleme na vozilu. Imamo head-up display, dodirni ekran sa navigacijom, te nam se niže nalaze komande za grijanje prednjih sjedala i za automatski dvozonski klima uređaj. Ispod njega 12V utičnica i USB-A 2 priključka. Vrlo uredno stanje. A ovaj Crossland vas od danas čeka na Neostar platformi. Naravno, dolazi uz naše jamstvo, te ga možete doći pogledati uz pratnju inspektora kako bi vam ga detaljnije pokazali. Očekujemo vas uskoro na pregledu. Hvala vam i lijepi pozdrav!